Dragi gledatelji, hvaljen Isus, lijep pozdrav, još jedan mali šort. Vidite naslov, dar Duha Svetoga i mučenici, ili mučeništvo, jel? Evo, puno puta danas možete čuti kako ljudi govore o daru Duha Svetog. Pa onda oni karizmatski susreti i izljevanje Duha Svetog i tako. To vam nije dar Duha Svetog, znate. Pravi dar Duha Svetog je nešto drugo. Imali su ga apostoli, mučenici, jer su bili u Bibliji kasnije crkveni oci i još kasnije kroz stoljeća bilo je svetaca koji su imali dar Duha Svetog i svi su bili mučenici, znate. I danas ima ljudi, ima sigurno u svijetu katolika koji imaju dar Duha Svetog, ali to je jako malo i tu su sve mučenici. Dar Duha Svetog, sam govori dar, to je dar, jel tako? Ali znate, to je i teret. I kad dobijete taj dar Duha Svetog, onda ćete apsolutno svoju istinu spoznati. Apsolutno svoju istinu u svakom pogledu, znate. Ali morate znati da ćete biti i proganjani 24/7. To žestoko proganjani, znate, bit ćete mučenik. Ima raznih stepenica mučeništva, pa i ona prva kada vas neko verbalno napada je mučeništva, gdje da se kasnije spominje, jel tako? I evo, ko ima dar Duha Svetoga, Sotona ili Bog ovog svijeta, to vrlo dobro zna prepoznat. Duhovno biće, palo biće, pali anđeo, ima velike moći, nema apsolutne kao Bog, ali ima velike moći. I on će krenuti u tu akciju, tako da budete proganjani. I evo kako on zna Sotona prepoznat. Ko ima dar Duha Svetoga, piše u Bibliji, kad je Isus Krist došao kod onog opsjednutog Gerazenca. I oni demoni, jel tako, ili zlodusi u Gerazencu, čovjeku s odmah prepoznali da je on sin Božji, znate, i vidite, toliko. Pozdrav.